Kao što smo najavile, išle smo na odbor jer se gotovo na svakom odboru do sada saznalo neke nove informacije ili su se opovrgnule tvrdnje HDZ-ovaca u javnom prostoru. I tako je bilo i danas sa zamjenikom glavnog tajnika NATO-a kad smo saznali dvije izrazito bitne informacije. Prva se tiče toga da se u ESAT-u misiji može sudjelovati i na način da se ne šalju dva časnika u Wiesbaden, odnosno na način da se ne uključuje vojska, nego da se pošalje civilni personel koji radi na nekakvim drugim civilnim logističkim poslovima. Zašto je to važno? To je prije svega važno jer jasno ukazuje na to da Andrej Plenković nije imao nikakvu želju i motivaciju da Hrvatska stvarno sudjeluje u ESAT-u misiji, jer da je to htio, on je mogao bez predsjednika i njegove suglasnosti i bez dvotrećinske većine u Saboru, dakle, uključiti Hrvatsku u sudjelovanje u ESAT-u misiji. A on mjesec dana uvjerava hrvatsku javnost da će zbog, kako on to kaže, proruske, proputinovske oporbe, Hrvatska ispasti nepouzdana članica NATO saveza, govori da krećemo put Rusije i Sjeverne Koreje, da želimo izlazak iz NATO-a itd. A ispada da je čitavo ovo vrijeme Hrvatska mogla već odavno dati odobrenje da će sudjelovati, samo da je Plenković to htio. Dakle, to je sad pitanje za Andreja Plenkovića, zašto niti jednom nije niti spomenuo tu mogućnost, zašto mi za to moramo čuti tako da postavljamo direktno pitanje zamjeniku glavnog tajnika NATO-a. To je jedna stvar, drugu će sada.